Ovaj krstni hod nastavlja se od vremena cara Konstantina, ali naročito posljednjih 8 vjekova, od vremena prvoga zetskoga episkopa Ilariona Šišovića, koji je rodom iz Brajića ovdje. Ilarion naišao je Sveti Sava sa svojim đacima kroz ono polje u Brajićima i vidio djecu kako čuvaju stoku. Pa mu se dopao mali jedan od njih, pa mu ga kaže: hoćeš ti da budeš moj đak? On kaže: hoću da budem tvoj đak, ali šta ću sa ovim mojim ovcama? Ovi tvoji drugari će vratiti ovce tvojim roditeljima, ti ajde za mnom. I on je otišao i bio njegov monah u manastiru Hilandaru, bio je tamo i iguman Hilandara, pa je onda poslije toga njega kao rođenog ovdje iz ovih krajeva i vratio i postavio za prvoga zetskoga episkopa Ilariona. I od tada, evo, 8 vjekova nastavlja se ovaj Božji hod, hod crkve Božje, crkve pravoslavne, ovdje sa Mihovske Prevlake nastavlja se ovaj hod. Bez obzira ko se sve mijenjao, ovdje vladao ovim krajevima jednim dobrim dijelom, i Turska imperija je vladala jednim dijelom, dok je vladala je Mletačka republika, u čije vrijeme je i srušena Mihovska Prevlaka u 15. vijeku. Vladala je Austro-Ugarska, vladala je i ona ovdje, kao što znate, od 1814. godine do 1918. godine. I moram da kažem da bez obzira ko je vladao ovdje kroz ova vremena, nikada narod Božji, narod Boke, nije bio prinuđen da pjeva ovu pjesmu koju mi pjevamo, koju vi pjevate: Ne damo svetinje. Sviće zora, vernom stadu svoga biće.